pitanje odnosi se na energetsku obnovu objekata. Prije 15 dana sam protokolirao dopis tražeći odgovor na pitanje oko sufinanciranja energetske obnove obiteljskih kuća. U istom dopisu zatražio sam i spisak osoba za 2017. godinu koje su na natječaju dobili sredstva za sufinanciranje energetske obnove objekata. Do današnjeg dana na pitanje mi nije odgovoreno, a spisak nisam dobio. Iako je to, budući da sve imate u arhivi, posao od nekoliko desetaka minuta. Odluke o sufinanciranju energetske obnove sa imenima i prezimenima onih koji su prošli na natječaju objavljene su u službenom glasniku Zadarske županije za 2015. i 2016. godinu. Iz misterioznih razloga od 2017. godine te odluke se više ne objavljuju u službenom glasniku Zadarske županije. Radi se o natječaju u kojem se sredstva dodjeljuju prema redoslijedu zaprimljenog zahtjeva, odnosno po principu tko prije. Iako mi iz županije službeno nije dostavljen spisak osoba, ja sam uspio do njega doći, poslije ću ga podijeliti novinarima. U 2017. godini među onima koji su dobili sredstva za energetsku obnovu je i Miho Vuković, suprug tadašnje pročelnice ureda župana Marine Dujmović-Vuković, a sredstva su utrošena za obnovu stolarijenja njihovoj obiteljskoj kući. Budući je natječaj po principu tko se prije javi njemu sredstva, Marina Dujmović-Vuković i njezin suprug bili su u prednosti nad ostalima koji su aplicirali na natječaj. Kao tadašnja pročelnica ureda župana i ona koja je sudjelovala na radnom kolegiju župana kada je donesena odluka o raspisivanju natječaja, Marina Dujmović-Vuković imala je povlaštenu informaciju. Dakle, radi se o eklatantnom slučaju sukoba interesa i zloupotrebe funkcije. Međutim, ni tu prič nije kraj. Miho Vuković je aplicirao na natječaj predavši zahtjev bez ikakve popratne dokumentacije koja se u natječaju tražila, samo kako bi ušao među one koji će dobiti sredstva. Prijavu je tek naknadno netko nadopunio dokumentacijom koja je nedostajala. Budući je svu dokumentaciju pregledavao, to je i uočio zaposlenik županije, bivši inspektor državnog inspektorata Dario Ivankov, koji je vlastoručno pored imena Mihe Vukovića napisao nema ništa. Župane, molim vas da ove informacije koje sam iznio provjerite, smijenite Marinu Dujmović-Vuković s mjesta ravnateljice Agencije za razvoj Zadarske županije Zadar Nove i zatražite pokretanje kaznenog postupka protiv istog. Hvala vam lijepa.